Hapšenja do juče čelnih ljudi crnogorskih institucija, počev od nekadašnje predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice, sina bivšeg zamjenika direktora uprave policije, visokog policijskog službenika Petra Lazovića, predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića, otkrila su njihova nezakonita djelovanja i zloupotrebu funkcija. Pored toga, na površinu su isplivale i njihove nekretnine i platežne mogućnosti, s obzirom na činjenicu da su nudili milijone eura i vrijednu imovinu kako bi se u sudskom postupku branili sa slobode. Sve ove nejasnoće trebalo bi da razjasni novi zakon, u javnosti prepoznat kao antimafijaški, ali, prema mišljenju Mansa, on umjesto da zaštiti državu, štiti upravo mafiju. Milionski vrijedna imovina, računi u domaćim i stranim bankama, na kojima se nalaze milionske svote novca, sve to skupa, zarađeno za vrijeme obavljanja javnih i državnih funkcija. Veliki dio građana koji je zaposlen u javnoj administraciji trebalo bi da raspolaže sa milionima eura, a Crna Gora bi bila u rangu Luksemburga ili Monaka. Ipak, naša zemlja je samo za narednu godinu budžetom planirala 785 miliona eura za socijalnu zaštitu, a gore nabrojane pogodnosti i riješen materijalni status imaju i imali su privilegovani. Vesna Medenica, bivša predsjednica Vrhovnog suda, kojoj SDT na teret stavlja učestvovanje u kriminalnoj grupi njenog sina Miloša, godinama je pokazivala raskalašno vođenje života. Agencija za sprečavanje korupcije nikada nije našla ništa sumnjivo u njenom imovinskom kartonu. Na nepostupanje ASKA ukazala i direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. I onda agencija, recimo, ne otkrije ništa oko Vesne Medenice. Ni oko sina joj, ni oko čerke joj, ni oko kuće poklonjene u Kološinu. 2 godine smo čekali podatke iz Kološinskog katastra, znači da dobijemo za kuću koju je Vesni Medenici unukci poklonio ovaj što ga sad optužuju da je uticao na nju za presude. A to agencija nije viđala. I nešto nije viđala, nego po tome nije postupila, gospodo. Ništa sumnjivo niti za provjeru nije primijećeno ni kada je porodica službenika AMB-a, osumnjičenog za saradnju sa kriminalnim klanom Petra Lazovića, nudila emstvu u iznosu od 1.640.000 eura kako bi se on branio sa slobode. Vijeće Višeg suda odbilo je ovu garanciju, ali je porodica Lazović nedavno podnijela novi zahtjev za emstvo. Pored iznosa koji je u ranijem predlogu stavljen, dodajemo hipoteku na nekretnine u Podgorici, Svojina DOO Gufo, u iznosu od 4.645.000 eura, što zajedno sa već ponuđenim jemstvom od 1.640.300 eura iznosi 6.285.300 eura. Advokati očekuju da sud s pažnjom razmotri taj iznos. Pored suda u pravnoj državi, bilo bi logično da ovaj iznos jemstva razmotri JASK, kao i imovinu oca Petra Lazovića, dugogodišnjeg visokog policijskog službenika Zorana Lazovića. Jemstvo je nedavno ponudio i uhapšeni predsjednik Privrednog suda Blažo Jovanić u iznosu od 442.000 eura u nekretninama, dok je sutkinja Snežana Jović, također osumnjičena za zloupotrebu funkcije, ponudila 236.000 eura. Ni u ovom slučaju za sada nema reakcije ASKA. Kao argumente za puštanje na slobodu, Jovanić je naveo i to da je otac 3 djece, koji izdržavao isključivo tako što je bio predsjednik Privrednog suda. Ovdje još jednom valja podsjetiti da će država iduće godine za socijalnu zaštitu izdvojiti 785 miliona eura, te da veliki dio građana radi u javnoj upravi, a nije stekao ni približno vrijednu imovinu poput Jovanića. Osim ovih slučajeva, godinama se spekuliše i oko imovine predsjednika države, Mila Đukanovića, i nepostupanje ASKA u njegovom slučaju. Kako možete da godinu i pol dana ignorišete sudsku presudu za najvišeg državnog funkcionera u ovoj državi, za predsjednika države? Ja bi razumjela da ne mogu da stignu, da završe postupak za nekoga odbornika, recimo ne znam, iz Šavnika. Ali oni odbornike procesuiraju krajnje efikasno, samo za Mila Đukanovića nikad vremena nemaju. Vlada je prošle nedjelje usvojila predlog zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom. Ovim zakonom, kako kažu iz vlade, jasno će se utvrditi ko je i na koji način zaradio više milionski vrijednu imovinu. Ipak ovaj zakon Vanja Ćalović-Marković okarakterisala je kao onaj kojem se raduju prljavi političari. Ono što drastično sužava primjenu zakona je to što je uzlov za pokretanje postupka za oduzimanje imovine da se potvrdi optužnica specijalnog tužilaštva u određenom predmetu, kazala je Marković za vijesti. Dodala i da se prema trenutnom nacrtu zakona, za koji je Europska komisija dala preporuku da se još jednom preispita, 90. i 2000. nisu desile. Novonastale okolnosti, brojna hapšenja,
Nepostupanje po odredbama postojećih zakona i usvajanje novih, krajnje sumnjivih rešenja postavljaju logično pitanje kako se sa platom državnog službenika mogu zaraditi milioni eura, te kome odgovara da pojedini slučajevi nikada ne dobiju sudski epilog.